Sada ja sam rekla da ću vam danas pričati o gradu Ninovi. Znate li tu priču? Ne. Ne. ne znate. Pa evo sad ćete čuti. Ninova je bio veliki i divan grad. Njegov narod je bio mnogobrojan i veoma bogat. Ljudi u tom gradu nisu znali za Allaha. Klanjali su se idolima koji su sami napravili što nisu znali za Allahove zapovijesti, činili su nepravdu i bili su okrutni prema ljudima. Allah želešanu je među njima izabrao junusa i učinio ga poslanikom. Junus je svom narodu počeo da priča o Allahu i njegovim zapovijestima. Govorio im je: odustanite od idolopoklonstva, idoli nemaju nikakvu snagu. Pa zar ne vidite koliko je glupo da tražite pomoć od beživotnih stvari? Morate vjerovati i klanjati se jedinom Allahu kome je nema ravnog i koji vam je podario sve ove ljepote. Narod Ninove nije želio da ga sluša. Optužili su ga da laže. Govorili su mu, nemoj pokušavati da nas odvojiš od naših starih običaja. Junus Alehi je bio veoma tužan pošto nije uspio ubijediti svoj narod. Svakom prilikom je izlazio pred njih i pozivao ih da vjeruju, ne obazirući se da li je bio dan ili noć. Odlazio je u njihove kuće, a i njih gostio u svojoj. Na putu, u gradu, na pijaci, uvijek ih je pozivao da vjeruju u Allah Đelešanu ali oni nisu obraćali pažnju na njega. A pusti nas toga, prekini da pričaš gluposti. Tako su mu govorili. A takvi postupci činili su Junusa nesretnim. Od tada je prošlo puno mjeseci i godina. Junus, aleh je neumorno nastavljao da ih poziva, ali je sve više gubio nadu. Jednog dana Allah mu objavi da je dao rok narodu Ninove. I trebalo je da u tom roku odustanu od svog inata i krenu pravim putem. Ali narod Ninove nije djelovao kao da će se popraviti. Stalno su vrijeđali Junusa, nisu ga slušali i tjerali su ga od sebe. Rok koji im je Allah dao, samo što nije istekao. Junus je razmišljao da više ništa ne može da učini za svoj narod. Izgubio je strpljenje i nadu i osjećao se bespomoćno. Ne sačekavši Allahovu naredbu, napustio je svoj narod i krenuo na put u želji i nadi da će druge ljude moći da poziva u vjeru. Junus Alehi Selam je mislio da se njegov narod neće okrenuti na pravi put. Nestrpljivo se ponio i nečekajući Allahovu dozvolu napustio Ninovu otišao je daleko i stigao do jedne luke gdje se ukrcao na brod koji se spremao za plovidbu nakon nekog vremena brod napusti luku bio je sunčan dan ali su crni oblaci odjednom zavili nebo i more se zatalasalo i počela je oluja a mornari su se začudili jer ovo uopće nije bilo uobičajeno rekoše Mora da među nama postoji neki krivac. Zbog njega smo doživjeli ovu nesreću. Ako ga ne bacimo u more, brod će nam se prevrnuti i svi ćemo biti potopljeni. Tog trenutka Junus shvati da je Oluja izbila zbog njega. Načinio je grešku time što nije sačekao da istekne rok i što je napustio Ninovu prije Allahovog određenja. Mnogo se kajao zbog toga jedan od mornara reče, hajde da izvlačimo i tako da odredimo krivca, pa nek ta osoba skoči u more. Poslanik Jusuf se javi, taj krivac sam ja, nema potrebe za izvlačenjem, ja ću skočiti u more. Okrenuli su se njemu, a zatim se međusobno pogledali i rekli, ali ti ličiš na dobru osobu, ne možemo to da prihvatimo, moramo da izvlačimo. Znate ono drvca da izvlače. E, na izvlačenju je Junus izvučen. I ponovo su se svi tome začudili. Ponovili su izvlačenje tri puta, a rezultat je svaki put bio isti. Nakon toga se Junus pozdravlja sa ljudima sa broda i skoči u more. Kad je Junus Alehi Selam skočio u more, oluja prestade i brod mirno nastavi da plovi. Junus je u morskim talasima molio Allaha da mu oprosti. Puno se kajao zbog greške koju je učinio. I odjednom se našao na nekom mračnom mjestu. To je bio stomak velike ribe koja ga je progutala. Junus je nastavljao da moli Allaha Đelešanuhu i u utrobi ribe. Govorio je, gospodaru, nema drugog Boga osim tebe. Slavljen si ti. Ja sam bio jedan od onih koji su se prema tebi ogriješili, oprosti mi. I Allah se smilova Junusu i oprosti mu. Nakon nekog vremena riba se približi obali, otvori usta i ostavi ga na obali ispod jednog drveta. Junus Selam se neko vrijeme oporavljao ispod tog drveta i kad je osjetio da je dobro, krenuo je ponovo nazad ka gradu Ninovi. Yunus Selam se zahvaljivao Allahu što mu je oprostio i što mu je dozvolio da preživi u, udrobi, u utrobi ribe. Plašio se kako će ga dočekati narod Ninove kad bude tamo stigao. Da će i dalje biti nevjernici. Da li će ga protjerati i u lažu goniti? Nakon dugog puta, Yunus, i selam, stiže u Ninovu. A kad ga je narod vidio, puno mu se obradovao. Odmah su ga zagrlili i izrazili žaljenje zbog loših stvari koje su mu učinili. Rekli su mu, mi smo odustali od idolopoklonstva i sad vjerujemo i klanjamo se Allahu jedinom o kome si nam ti pričao. Junus Alehi Selam se veoma začudio i obradovao. Želio je znati šta se to desilo pa su ljudi povjerovali. Nakon što je Junus otišao od njih, ljudi su se uplašili da će ih Allah Čelešanuhu kazniti. I tad su shvatili šta je istina i rekli su – vjerujemo u Allaha o kome nam je Junus pričao. I svi su se zajedno popili na jedno brdo i tu počeli da mole Allaha za oprost. Sve ovo desilo se malo prije nego je istekao rok koji im je Allah dao. Bezgranično milostivi Allah je prihvatio njihovo pokajanje. A na kraju im se vratio i poslanik koji ih je godinama pozivao na pravi put. Allahu su se zahvalili i na tome. Od tog dana stanovnici Ninove zajedno sa Junusom živjeli su na način koji im je objavio Allah Đelešanuhu. Ispravno, iskreno i u istinskoj vjeri. Eto, to je bila priča o gradu Ninovi. A sad, ajde hajde malo da se igrate pa dođite mi opet da čitamo dalje.